ali se ništa bitno ne može promijeniti. HDZ pobjeđuje u 10 izbornih jedinica u Hrvatskoj i pobjeđuje naravno i u 11. izbornoj jedinici. Ostaje dovršetak infrastrukturnih projekata, a na vanjsko-političkom planu sigurno Europska unija i NATO. Siguran sam da ćemo sve ove ciljeve ostvariti i ono što na kraju želim reći, socijalno partnerstvo u nas, u mojoj stranci, kod mene, u Hrvatskoj demokratskoj zajednici, nije puka floskula, nego duboki kredo. Mi vjerujemo u socijalno partnerstvo i želimo ga i dalje razvijati. Mi ovoga trenutka naglašavam nakon objave privremenih i neslužbenih rezultata izbora za Hrvatski sabor u koje nisu uneseni neki od rezultata u velikim hrvatskim gradovima. Mi ovoga trenutka krećemo u razgovore, pregovore i konzultacije i siguran sam da ćemo u tome uspjeti. Hvala.